sve što ćemo moći. I slušalice. Ulaganjem u naš zdravstveni sustav, evo, došli smo do toga da evo, nakon 3,5 godine imamo napokon doktoricu, specijalisticu pedijatrije ovdje u Čazmi, na radost svih roditelja sa malom djecom, jer oni neće morati odlaziti sada u susjedne gradovi kako bi obavili pregled svoje djece. Zato mi je evo drago i pozdravljam doktoricu, pozdravljam evo isto tako i gradonačelnika. I mi je evo drago da su evo samo u ovoj godini došle u naše zdravstvene ustanove 22 nova liječnika, 2 magistra farmacije, 1 magistar medicinske biokemije, da je trenutno evo 8 liječnika na specijalizaciji koji su svakako jamac dugoročnosti našeg zdravstvenog sustava, da evo mi smo pokriveni pedijatrima u svim našim gradovima osim u Grubišnom Polju. Tamo evo nažalost do sada nije bio mjesta, da tako kažem, u mreži, ali evo uspjeli smo se zajedno izboriti zajedno sa Ministarstvom zdravstva i evo uskoro raspisujemo i tamo natječaj za pedijatra gdje bi evo zaista onda bili pokriveni u svim našim gradovima. Spomenut ću samo one 3 najatraktivnije, a to su evo subvencioniranje troškova kamata za stambene kredite, zatim subvencioniranje troškova podstanarstva, zatim subvencioniranje troškova stručnog usavršavanja i doškolovanja, tako da sve ove naše mjere koje mi kao županija provodimo, ali i naši većina gradova i općina koji doprinose razvoju tome da privučemo sve veći broj liječnika i medicinskog osoblja u našu županiju, i rezultat je toga da zaista po tome pitanju mi dobro stojimo u odnosu na druge županije u Hrvatskoj. Našu doktoricu, pedijatricu koju smo evo jedva čekali, nadam se da će Čazma kao grad joj dopasti se i za život i da evo dugo godina ostane u Čazmi i da mi kao grad smo spremni učiniti sve evo, za naše liječnike, isto tako da ovdje imaju što bolje uvjete za rad. Ova zgrada kao zgrada jest velika, ona je u početku nekad i zamišljena bila kao mini bolnica, ali zgrada kao zgrada ne znači ništa ako nemamo ljudi. Dakle, evo, upravo su ljudi ti koji čine sadržaj, no drago mi je, župane, što zdravstveni standard u Čazmi napreduje i da imamo značajne iskorake u posljednjih godina upravo na tom planu, i siguran sam da u zajedništvu, jer sve projekte zajednički odrađujemo, da ćemo napraviti još puno toga za Čazmu i zdravstveni sustav u Čazmi. Ja sam došla iz Ukrajine nakon rata. Ovdje sam već više od 2,5 godine. I toliko trajala nostrifikacija mojih papira kao pedijatra. Do sad sam radila kao obiteljska i kad sam dobila pedijatriju, odmah tražila neko mjesto u kojem ću pomoć djeci. Za mene najvažnije je bilo da grad bude miran, kao kažem, na raspolaganju, ljudi sa dobrim odnosom, jer došla sam sa majkom i kćerom, da bude mi škola osigurana, neki svoj mir nakon svega što smo doživjeli. I ovako, Čazma mi ispala i lijepa, i dobra, i mirna, i ono što sam tražila odmah je bilo meni na raspolaganju. Stan, škola, posao, i zbog toga sam odmah i došla. To je bilo rješeno nekih 70 dana. I to je to. Sad se nadam da mene prihvate, ono, ljudi koji žive u Čazmu, moji mali pacijenti. Već smo krenuli juče, on je baš super, lagano, mirno, veselo. Tako da, djeca najvažnije,
što se tiče mene kao pedijatra. I to je to. Nadam se da sve će biti u redu. Koliko ćete ukupno? Ukupno u ordinaciji upisano otprilike 1.500 pacijenata. Jučer sam imala priliku upoznat se sa 38 od njih. A dalje ćemo vidjeti. Ali nema nepoznanica, vi sve znate i vi ste ipak se za to školali. Pa naravno. Hvala vam.